Pozdrav, ja sam Igor Mostrelić, predsjednik futsal kluba Gorica i ujedno i osnivač kluba. Kad je osnovan? Klub je osnovan 2020. godine. A prije toga je klub bio 2003. se jednu godinu se natjecao, nakon tog se bio zagasio, od 2020. godine smo ga mi ponovno aktivirali. Sponzorstvo gospodina Brozovića i familije i Marcela je došlo u 12. mjesecu 2020. A prije toga ste kako? Prije toga smo polusezone se financirali od manjih sponzora i obiteljski, eto, to je to. Donacije, tako je. Pa ne, ostalo je 3-4 sponzora, ali neki su odustali zato što smo uzeli ime. Znači, više nismo bili Futsal Gorica, nek smo stavili ime Futsal Gorica Epic Brozo, tako. I na dresove i svakdje smo se vodili na našim društvenim stranicama i gdje smo god išli smo predstavljali njegov brand. Pa inicijalni dogovor je bio za tu prvu sezonu da će nam pomoć sa 104.000 kuna koji je gospodin uplatio i sve je bilo u redu. Mi smo se te sezone borili za naslov sa Pulom skoro do 3-4 kola prije kraja. Nanijeli smo Puli jedini poraz u toj ligi. Pula na kraju bila bolje zasluženo ušla u prvu ligu. Sljedeće godine je potpisan ugovor i dalje na 100.000 kuna, gdje smo mi tu sezonu završili kao prvaci. Igrali dodatne kvalifikacije što HNS zahtijeva, tako je dogovor, jel? Gdje smo igrali kvalifikacije sa Torcidom iz Splita, sa Šibenikom koji je bio predzadnji u prvoj malo nogometnoj ligi i sa Osijekom. Uplata je izvršena, da. U kvalifikacijama se nismo uspjeli plasirati dalje. Treći put je potpisan ugovor. Ugovor je potpisan prvi sa, mislim da je 18.6. i drugi ugovori su potpisani u 8. i 9. mjesecu. Sve zajedno su iznosi 600.000 kuna. A zadnji iznos od 600.000 kuna uplaćeno je 100.000 kuna. Kao što ste i vidjeli, tu sam vam prikazao sve ugovore. Pa upozoravanje je počelo, ajmo reći, odmah u 9. mjesecu je počelo upozoravanje i nalaženje. Tu smo se još i nalazili, nakon toga se uopće više nismo ni vidjeli ni sa gospođom Marinom Mikolić, ni sa Ivanom Brozovićem, a dobro, nismo se i ovako manje vidjeli, jer on je profesionalac u Italiji i tako. Kako se nismo vidjeli? Pa vidjeli smo se kad je potpisao ugovor. Bio sam kod njega u kafiću, družili smo se 2-3 sata kad je potpisao taj ugovor. To jest, on je sam pitao koliko želite novaca da vam dam, jer smo imali tu uspješnu sezonu, bili smo prvaci druge lige. Nakon toga nema odgovora, gdje sam ja poslao 13. ovog mjeseca sam poslao njemu zadnju poruku da ajmo se čuti, ajmo se dogovoriti, da bude sve ok, jel? Jer nama ne treba, ko što i njemu ne treba i tako i nama ne treba ovo. Pa mi podatke ne možemo, oni su sponzori, mi imamo i druge sponzore znači trebamo dati svima podatke, ali mi smo njima dali podatke, mi smo bili na sastanku cijela uprava gdje smo im dali podatke, gdje ću i vama sad prikazati te podatke, jel? Točno ne znam za šta su tražili podatke, mi smo im pokazali podatke za sve sezone, od 2020. do zadnje sezone 2022. i 2023. Pa odgovorili su na to da je gospodin Ivan pitao da šta smo mi bogati ljudi, da otkud uspijemo skupiti, jer je razlika, znači naša sezona 2021-2022. je koštala oko 460.000 kuna. Jer mi kao futsal klub imamo 6 selekcija, 3 selekcije futsalito, kadete i juniore koji igraju u prvoj ligi i senjori koji su bili prvaci druge lige i igrali kvalifikacije. Plus plaćamo sve dvorane za treninge, dvorane za utakmice, suce, putovanja i ovo. Vi trebate otići u jednu Pulu, jednu Rijeku, uzeti 2 kombija pa izračunati put i ovo koliko to sve košta. Druženje s klinaca sa Marcelom, pa nije se desilo ni jedan put, nažalost, bio je par puta spriječen, njegov otac je došao i kad smo organizirali prvenstvo grada Gorice, došao je da je podijeli nagrade, čak je donio i dres od Marcela i to, mi smo se za to zahvaljujemo. Slučaj s majicama je bio koji smo radili kamp na otoku Pagu, kamp se zvao Epic Brozo.
Došao je zadnji dan gdje su oni meni ostavili majice u njegovom kafiću u Epic Brozo. Kad sam došao po majice, to su bili majice XL veličine, njih 14 komada za senjere, a kamp je bio za djecu od 9 do 11 godina, 12. Jel? Znaš, to su roditelji, dvojica roditelja reagirala brzinom i u Ivanić gradu su dali izgraditi na štampat majice gdje smo otišli onda na kamp sa tim majicama. Pa gledajte, mi smo, znači, u proračunu smo računali, pogotovo za ovu godinu gdje je nama izrazita želja ući u prvu ligu i naravno da se troškovi povećali. I mi smo računali, znači ako ti potpisaš ugovor s nekim, znači moraš se obvezati za to. Klub teško, sad mislim, teško funkcionira. Mi imamo i dalje naše sponzore, 4-5 koji to na neki način rješavamo. I ja osobno, žena, moja obitelj i svi zajedno nekako, nadamo se da ćemo izgurati sve to i da ćemo naći druge ljude koji će nam pomoći. Jer to je ozbiljan projekt, mi kroz 2-3 godine želimo napast ne prvu ligu, nego biti u Europi, kao što je ove godine Futsal Pula. Pa naravno, pa to je klub koji u 2,5 godine ima 6 selekcija. Znači imamo Futsalito ligu, Futsalito djecu koja ima jedna uspinjača kojima se divimo. Znači oni su nam neki, želimo biti ko što su oni, oni su to stvarali 15 godina i želimo biti kod Dinamo, ali mislim da smo na pravom putu, imamo kadete, idemo, imamo juniore. Mislim da Gorica, grad i svi ovi zaslužuju futsal klub. Tužbu smo pokrenuli, nemamo više izbora i ono, da se možemo dogovoriti s njim, htjeli bi se dogovoriti, ali mislim da neće biti izbora. Nemamo pristup komunikacije ovoga jer je gospođa Marina Mikulić zablokirala kontakte i tako da nemamo komunikaciju. Ja sam, kažem, 13.1. sam poslao Marcelu poruku da se čujemo to, on je dobio poruku, vidio je, nije odgovorio, nemamo rješenja. Pa razočaran sam najviše zato što bit će nam teško zato što hvatamo to prvo mjesto u seniorskom dijelu i cilj je puno lakše igrati tu prvu ligu, onda nam je lakše dovesti sponzore i klub i dobiti od tebe prava i sponzor je u toj ligi, taj super sport koji u velikom nogometu, to sve, mislim da će nam biti lakše u prvoj ligi nego u drugoj ligi. U našem klubu, znači, ne dobivaju, mislim, plaće. Kako ćete dobivati plaće? Znači, to je ono što ja hoću reći. Znači, on je dao 100.000 kuna kroz prijašnjih sezona. Znači, svaku sezonu po 100.000 kuna. A nas sezona košta između 400 i 500.000. Znači, mi smo, znanstvena fantastika kako smo uopće uspjeli te novce prikupiti to. Opet se zahvaljujem svim sponzorima, zahvaljujem se svoje obitelji, ženi ovog koji su sve to trpili, mene, izostanke i teško je to jako. Pa uspjesi kluba su, evo, u ove 3 godine, znači najmlađe selekcije su bile, zauzele su drugo i treće mjesto, znači prve godine su bili treće, druge godine drugi. Kadeti i juniori igraju najjaču ligu u Hrvatskoj, to je prvu hrvatsku malo nogometnu ligu, senioru igraju drugu hrvatsku malo nogometnu ligu Zapad. U prve godine smo bili drugi na tablici, Futsal Pula je bila prva, druge godine smo zauzeli prvo mjesto. U kvalifikacijama nismo uspjeli, gdje su bili bolji i uspješniji od nas Torcida iz Splita i malo nogometni klub Osijek. U ovoj godini gdje je nikad jača liga, zauzimamo prvo mjesto u zadnjoj utakmici u proljetnom dijelu prvenstva. Dobili smo izravno konkurenta Rijeku na domaćem terenu 8-2.